Ćao! Dobrodošli u još jedan božićni video. Danas ćemo uređivati dom i kititi naše božićne drce sa svim ovim ukrasima koje smo kroz proteklih par tjedana izradili. Sve ove glinene ukrase, vunene i slično, sve ćemo to staviti na bor. Bor je poprilično dječji jer su djeca još mala, tako da je pun medića i pun nekakvih Djeda Mrazića. Naravno da nema nikakvih staklenih ukrasa ni ničega što se može razbiti. Na boru nam je najbitnije što imamo su naše slike koje smo uokvirili u trajne uspomene i pisma i poruke naše drage rodbine koje nas svake godine prisjećaju na ogromnu količinu ljubavi koju zapravo u životu imamo. Sad kad smo okitili bor, ćemo pokušati napraviti kućicu od medenjaka. Sačuvali smo veliku staru kartonsku kutiju, ali smo sačuvali i ove kartonske kutnike koje smo dobivali sa nekim bitnijim ambalažama. Ovi kutnici bi nam trebali koristiti da nam kućica izdrži... Ovi kutnici bi nam trebali služiti da nam kućica izdrži dicu, jer sama kućica, već smo pokušali, radili smo i rakete i svašta nešto od, ne znam, Ikejinih kutija i to bi trebalo ravno sat vremena. Pa ćemo sad pokušati ovu kućicu zadržati duže od, ne znam, 15 dana, možda da dočeka Božić. Ukrasit ćemo je, obojati, urediti, staviti joj krov, ako nađemo kakvu vunicu, to ćemo narednih dana pokušati dovršiti. Nacrtala sam ti ove trake. Ti moraš samo jednu i onda jednu preskočiš pa jednu obojaš, pa jedno mjesto preskočiš pa jedno mjesto obojaš. Znači sad od crte do crte bojaš.
Prošle godine smo radili ove male ukrasiće od slanog tijesta, bojali smo ih bijelom bojom i od njih napravili malu girlandicu koju nikad nismo iskoristili. Pa evo, da ne ostane neiskorištena smo je stavili na krov od naše gingerbread kućice. Evo, naša kućica je gotova. Zalipili smo punjenje za kušine umjesto vate jer smo to našli na hobi odjelu. I to u biti uopće nema ništa protiv, meni se skroz sviđa kako izgleda. Na kućicu smo još zalipili i dječje čizmice, to su njihovi vrtićki radovi pa ih nemamo gdje izložiti, a kućica je savršena prilika za to. Napravili smo ove bombončiće, omotali smo role WC papira u papir za omotavanje, a papirnate pijate, to je tanjure, smo obojali da izgledaju kao lize ili bomboni, kako već, i zamotali u celofan. I stvarno, princip je jednostavan, samo treba malo ima volje i vremena i strpljenja s dicom dok to radite. Super je da smo uspjeli iskoristiti ove male ukrasiće od slanog tijesta, jer smo ih napravili još prošle godine, sačuvala sam ih, bilo mi je ža bacit, a stvarno su slatki. U Tedija sam kupila ove lize, ne znam kako se zapravo one zovu, kupila sam ove male, njih ću staviti na bor, jednu po jednu kutiju jer znam da će biti pojedene u čas. A velike sam zalipila gore na kućicu, orašar je još živ, nisu ga još demolirali, razmontirali, znači da je stvarno dobro napravljen. Više manje smo okitili kuću. Kamin je ostane okićen i tako će i ostati jer ima previše drugih stvari oko njega. Pod bor još moram staviti zaštitu za stalak za bor. To mi je do sada bila juta i koju ne mogu naći, tako da mislim da ću ili potražiti novu jutenu vreću ili ću potražiti neku košaru pa ću nju staviti ispod bora. Kućicu smo u biti već napravili ima 2 dana, sad je tek ukrašavamo, to jest sad smo je tek ukrasili. Još je živa, znači da smo je dovoljno čvrsto napravili, dice poštuju, žele da traje za praznike, pa. Ako vam se sviđaju radovi, naravno možete se pretplatiti. Do sljedeće nedjelje, vidimo se!